Torta sa jagodama, sastojci kora, 300 g levene plazme, 125 g maslaca, 100-150 ml mlijeka, fil, 500 ml slatke pavlake, 250 ml kisele pavlake i još 700 g jagoda priprema slatku pavlaku, umutiti mikserom, dodati kiselu pavlaku i sjediniti masu. Jagode, 500 g oprati pod mlazom vode. Očistiti od peteljki i isjeći na tanke listiće, 200 gene sjeći ostaviti za dekoraciju. Keks sipati u staklenu zedjelu, dodati maslac i mlijeko. Keks, maslac i mlijeko sjediniti i masu ravnomjerno rasporediti u kalup za torte. Preko kore od keksa staviti malo fila i onda poređati isječene jagode. Preko jagoda staviti fil i izravnjati. Dekorisati po želji. Tortu staviti u frižajder 3-4 sata da se stegne. Izvaditi kalup iz frižidera, skinuti obruč, staviti tortu na tacnu i sjeći po želji. Poslužiti brzo, lijepo, lagano i ukusno. Prijatno. Za najnovije recepte kliknite zvon, like i subscribe.